Dobrodošli u Vrtlariju Vijenac. Vrtlarija Vijenac postoji na tržištu 30 godina i kroz cijelo to vrijeme trudili smo stalno držati u korak sa trendovima, novim tehnologijama i novim biljkama. Nudimo vam veliki izbor lunčanica, što od sobnog, što od vanjskih. Trenutno nudimo veliki izbor krizantema, multiflora, margareta i svega na jesenskog artikla, što je sad interesantno za jesensku sadnju. Također nudimo veliki izbor sobnih vrtića, vanjskih vrtića, vrtića i aranžmana za groblje, te budemo imali veliki izbor u ponudi isto tako aktualnih svilenih i živih aranžmana povodom blagdana Svi sveti. U sklopu naše proizvodnje otvorena je maloprodaja. Maloprodaji vam nudimo također sve vrste sobnih i vanjskih biljaka. Nudimo vam razne vrste dekoracija, uslugu aranžiranja ukoliko želite nekome pokloniti nešto za rođendan. Isto tako možete kod nas naručiti i bukete, aranžmane, znači tu smo za vas za sve prigode. Maloprodaja je otvorena svakim radnim danom od 8 do 16 sati i subotom od 8 do 13 sati. Trinaestog, četrnaestog i petnaestog desetog u Vrtlariji Vijenac održat ćemo dane jeseni u Vrtlariji Vijenac. Stoga vas pozivamo sve da nas dođete posjetiti. Biće tu brojnih iznenađenja, akcijskih cijena. Također jako veliki izbor jesenskih asortimana biljaka od kaluna, erika, multiflora, pernetije, vrijeskova, gauterije. Tako da evo, svi ste pozvani i dobrodošli. Nalazimo se u Strahonincu, Dravska 70. Također nas možete zapratiti preko Facebooka i dostupni smo i također i na brojeve telefona i stojimo vam na raspolaganju za sve informacije. Evo, svi ste dobrodošli i posjetite nas.